Dobro, evo ja sve lijepo pozdravljam. Na početku prvo želim zahvaliti svim ljudima koji su skupljali potpise. To nisu stranački ljudi, to su ljudi koji su tu iz uvjerenja išli među svojim prijateljima. Skupili smo gotovo dvostruko više nego što treba, dakle blizu 10.000 potpisa i jako sam zahvalan na tome i mislim da je to u stvari temelj demokracije. Da imamo ljude koji iz uvjerenja se uključuju u političke procese. To je ono što stranke nemaju, a ono što imaju nezavisni kandidati. Od ovih izbora u stvari očekujem jako puno. Konzervativna ideja je u Europskoj uniji u porastu i to ne toliko možda zbog nas, koliko zbog loših rezultata lijevih politika. Govorim tu prvenstveno o gospodarstvu koje je u Europi na vrlo lošoj razini, upravo zbog potpuno jednog nerealnog pristupa, previše administracije, preambiciozni zeleni pristup do te mjere da je kontraučinkovit. Vi znate da u Njemačkoj se sad ponovno otvaraju termoelektrane koje su sigurno najprljavije i to zato jer su sve nuklearne zatvorili prije toga. Poljoprivreda trpi, imamo 20% smanjenje poljoprivredne proizvodnje, farmeri su na ulicama, opet zbog preambicioznog zelenog plana. I imamo različite društvene koncepte koji su povijesno, dakle, potpuno bez ikakvog iskustva, dakle, od promjena spola, LGBT-a i tako dalje, što su jako pretjerali se tim da jednostavno demografija obitelj nam jako trpi. Tako da, povratak zdravom razumu, dobra Hrvatska unutar jedne zdrave Europe, temeljene na tradicionalnim, otvoreno ću reći, i kršćanskim vrijednostima, to je ono što se zalažemo i što prema svim anketama u Europskoj uniji će rasti u narednom periodu. Evo, otvorio sam nekoliko ključnih točaka od čime ćemo se baviti u ovoj kampanji i stvarno se nadam da ćemo napraviti jako, jako dobar rezultat. I sad bi još zamolio Mato Šimundića, inače predsjednika Skupštine Splitsko-dalmatinske županije, da, koji je drugi na listi, da u ime svih ostalih ljudi sa liste isto kaže par riječi. Sve vas srdačno pozdravljam, dakle u svoje ime i u ime svih ljudi koji su na listi, u ime svih koji su svojim potpisom podržali i kandidirali ovu listu. Ovo nije lista samo Ladislava Ilčića, nego svih onih koji žele dobru Hrvatsku i kršćansku Europu. Siguran sam da ćemo imati odličan rezultat, jer ljudi žele te vrijednosti koje u ostalom i žive. Imate kakve pitanja za nas? Sigurno ste pročitali natpise u medijima, velika mreža novinara svjetskih je radila veliko istraživanje, među kojima su navodno i vaši mailovi gdje se vi predstavljate kao posljednji savjetnik premijera Plenkovića. Jeste li to stvarno tako rekli svojim partnerima s kojima ste se dogovarali? To je pogrešno, ja nikad nisam bio posljednji savjetnik premijera Plenkovića, tako da količina gluposti i netočnih informacijama koje kruži internetom ne bi komentirao. Znam da niste, ali piše da ste se predstavili. Nisam se nikad predstavljao kao posebni predsjednik. Kad bi ja uopće bio posebni savjetnik, dakle, mislim, to je potpuno smiješno. Mislim, gledajte, ja naravno računam da će kampanja kao kampanja, dakle, mi smo sigurno konkurencija brojnim strankama i normalno očekujem da će biti sučeljavanje različitih mišljenja. I dapače, ja se veselim tome. Jer, mislim, u ovom sazivu Europskog parlamenta su donesene nekakve odluke. Te odluke su donijele nekakve rezultate. Vrlo je jasno što sam ja radio, za što sam se zalagao i kako sam glasao. I nadam se da će se kampanja temeljiti na tome, a ne na nekakvim izmišljenim pričama koje nemaju nikakve veze sa politikom. Dakle, tako da evo, nadam se da ćemo se fokusirati na sadržaj i nadam se da sve ove intrige i ove što se sad prilijeva iz ovih hrvatskih izbora neće zasjeniti važnost donošenja odluka u Europskom parlamentu. Možete li nam samo reći kako to da ovaj put idete bez neke, barem što možemo vidjeti, stranačke značke, kako to da idete sa nezavisnom listom? Pa idem sa nezavisnom listom kao prvo zato jer većina mojih birača to želi. Znači, oni su dosta razočarani sa svim trenutnim političkim opcijama u Hrvatskoj. To zna se da moji birači nisu lijevo orijentirani, ali i među sadašnjim političkim strankama na sve imaju brojne zamjerke. Tako da, evo, ja nisam htio, slušao sam bilo birača i zato sam odlučio ići sa nezavisnom listom. Suverenisti ove neke manje desne opcije s kojima ste prije, ako se ne varam, surađivali i ni oni vam nisu ovaj put
Da, mislim da su suverenisti jednostavno toliko postali mali da snaga moje ideje, u konačnici mi smo, ja sam sad skupio više potpisa podrške nego su svi suverenistički kandidati dobili na prethodnim izborima. Dakle, to samo govori o tome da je ideja koju ja zastupam i pristup politici puno jači od neke manje stranke. Možete nam reći o ovom razdoblju kad ste došli u parlament nakon Ruže Tomašić, što ste napravili za interese hrvatskih građana i koliko mislite da je to bilo prisutno u hrvatskim medijima? Pa teško je naravno govoriti o svojim dostignućima jer ispada kao da se hvalim, tako da bi bilo bolje možda pitati ribare, ali evo pokušat ću samo citirati njihovo mišljenje, koji su rekli da sam ja najviše od svih zastupnika napravio za hrvatsko ribarstvo. Naime, tu se radi o tome da je, recimo sad, mediteranska uredba koja gotovo potpuno definira njihovo ribarenje, ide potpuno suprotno onome tradiciji kako se u hrvatskom Jadranu lovi riba. I ja sam tu uspio izboriti da se ta mediteranska uredba mora ponovno otvoriti. Dakle, to je samo što se tiče ribarstva. Zatim, puno je tu iz područja energetike, čime sam se bavio. Kao što sam napomenuo, energetska kriza je rezultat manjka energije koji je nastao zato što su se zatvarali svi izvori klasične energije, nadajući se da će nam alternativa doneti dovoljno energije, što se nije dogodilo. Dakle, nerealan pristup energiji, tu sam bio izvjestitelj puno failova poput energetske učinkovitosti zgrada itd. Poljoprivreda i onda sve ove stvari vezane za društvo i koncepte društva kako funkcionira, plus Bosna i Hercegovina, Srbija, jer sam bio član delegacije za Bosnu i Hercegovinu i Kosovo. Puno bi ja mogao pričati o tome, ali u jednoj tiskovnoj konferenciji. A još samo da odgovorim na pitanje, je li to hrvatska javnost prepoznala? Mislim da u velikoj mjeri da, iako ja ću pred vama medijima reći da mislim da bi mediji mogli više pratiti rad Europskog parlamenta, jer je on u velikoj mjeri utječe na rad Hrvatskog sabora. Dakle, mislim da time sigurno nisam zadovoljan koliko generalno prate, ali mislim da moji birači su dosta prepoznali ono za što se ja zalažem u Europskom parlamentu. Ako može još samo jedno pitanje, koliko je za uspješan nastup u Europskom parlamentu i provođenje politika važna suradnja sa drugim hrvatskim europarlamentarcima, pa čak i ako nisu nužno istih političkih boja kao i vi, i koliko je toga bilo u ovom mandatu? Vrlo, i bilo je toga. Recimo, bilo je lijepo gledati kako smo, kad smo štitili hrvatski prošek, stali na istu stranu i Tonino Picula i Walter Flego i Tomislav Sokol i ja, dakle i svih grupacija, podržali smo se jedni druge kad god je trebalo, ne uvijek, nažalost ne uvijek. Dakle, meni je neshvatljivo da su naši socijalistički zastupnici glasali za ukidanje veta u vijeću. Dakle, to je zaista na razini izdaje hrvatskih interesa, jer Hrvatska kao mala zemlja koja čini 0,8% stanovništva Europske unije, bilo kojim drugim načinom koji se predlaže, se može potpuno ignorirati. Dakle, nikome nećemo biti zanimljivi. Dakle, to je pitanje od temeljnog našeg interesa i opstanka identiteta Hrvatskoj Europskoj uniji. Tako da u tom smislu sam bio neugodno iznenađen kako su socijalisti zbog svoje poslušnosti europskom mainstreamu glasali protiv interesa Hrvatske.